Ovako, danas ćete nekoliko pitanja te pitati. Gdje se odrasla? Odrasla sam u Njemačkoj, u gradu Schrambergu. Koji ti je bio najdraži predmet u školi? Njemački jezik. Kako si provodila slobodno vrijeme bez ekrana i mobitela? U društvu djece, igranju, čitanju, zabavljanju. Koja ti je najljepša uspomena iz djetinjstva? Ljeta koja sam provodila kod svoje bake Katarine. Što je bilo drugačije u školi nego danas? Imali smo manje knjiga, pisali smo kredom na početku, pisali smo nalih perom, imali smo krasopis i nismo imali interneta. Koji bi mi dala savjet? Da budeš uvijek vesela i nasmijana i da u svom životu možeš postići sve samo sa malo truda. Hvala.